Vlada će sa 75% sufinancirati prijevoz učenika srednjih škola, sa 100% financirati troškove prijevoza učenicima članovima kućanstva korisnika zajamčene minimalne naknade te učenicima s poplavljenih područja. Usprkos teškoj gospodarskoj situaciji provode se razvojni projekti Županje, a Dan grada županjci posvetili svima koji su dali doprinos u obrani grada od nabujale Save. Najveće priznanje, zlatni grb dodijeljen oružanim snagama i gradskoj glazbi. Dnevni red prve sjednice novog Vukovarskog gradskog vijeća sadržavao čak 20 točaka. Najzanimljivija bila je izglasavanje proračuna za 2014. godinu, jer su tri prethodna pokušaja završila neuspjehom, što je i dovelo do izvanrednih izbora. Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Dva vukovarsko-srijemska grada danas su plijenila pozornost naše javnosti. Vukovar, u kojem se s nestrpljenjem čekalo dugo očekivano izglasavanje proračuna, i Županja, u kojoj je obilježen Dan grada. Vukovarci su konačno dobili proračun. Županjci su se zahvalili svima koji su im pomogli u obrani od poplave. No mi ipak prvo idemo na Markov trg. Tamo je danas vlada donijela mjere za provedbu fiskalnog pravila, to jest za smanjenje proračunskih rashoda. Najavljeno je kako će početkom iduće godine uvesti porez na kamate na štednju po stopi od 12%, a među strukturnim mjerama za 2015. i 2016. najavljeno je uvođenje poreza na nekretnine te ukidanje dodataka na osnovnu plaću i smanjenje dužnosničkih plaća. Dolazi i do izmjena u sustavu olakšica poreza na dobit. Ne bi se oporezivao samo onaj dio dobiti koji se investira, a dio dobiti koji se upisuje u temeljni kapital ne bi se smatrao reinvestiranom dobiti, te bi se taj dio oporezivao. Već u 2015. po prijavama za 2014. godinu očekuje se smanjeno korištenje reinvestirane dobiti, pa bi prihodi proračuna trebali porasti za 500 milijuna kuna. Vlada je osigurala i 90 milijuna kuna za troškove javnog prijevoza redovitih učenika srednjih škola u razdoblju od rujna do prosinca ove godine. O ovoj i drugim dnevnim aktualnostima u pregledu koji slijedi. Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta do kraja godine nastavit će financirati prijevoz redovitih učenika srednjih škola, i to tako da će sa 75% sufinancirati redovite učenike, a sa 100% redovite učenike koji su članovi kućanstva koje je korisnik zajamčene minimalne naknade ili pomoći za uzdržavanje. Također će se u 100%-tnom iznosu financirati troškovi prijevoza redovitim učenicima koji su članovi kućanstva s područja oštećenih ili uništenih poplavom. Za sve to bit će osigurano 90 milijuna kuna iz državnog proračuna, potvrđeno je na današnjoj sjednici vlade. Iz Ministarstva uprave poručuju kako će inicijativa za održavanjem referenduma o izbornome zakonodavstvu proći jednaku proceduru kao i ranije referendumske inicijative, kako su prošli referendum o braku i dvojezičnosti, a vlada se o najnovijoj inicijativi neće očitovati. Navedeno je kako će odlazak najnovije referendumske inicijative pred Ustavni sud ovisiti isključivo o reakciji Sabora. Podsjetimo, građanska inicijativa U ime obitelji pozvala je jučer građane, udruge, vjerske zajednice i političke stranke da od 21. rujna do 5. listopada svojim potpisima zatraže održavanje referenduma kojim bi se pravičnije uredilo izborno zakonodavstvo u Hrvatskoj, a saborske zastupnike već od idućih parlamentarnih izbora biralo imenom i prezimenom. Vlada se odlučila na poticanje bezgotovinskog plaćanja na autocestama. Donesena je tako odluka da će na naplatnim kućicama biti manje traka za plaćanje u gotovini, a povećat će se broj traka za elektroničku naplatu. Odlučeno je također kako će vlasnici ekološki prihvatljivijih vozila imati popust na cestarinu. Vlada je prihvatila i mjere za povećanje korištenja elektroničkog sustava naplate cestarina na autocestama, poznatog pod skraćenicom ENC. Za tijela javnih službi uvodi se obaveza korištenja ENC-a uz popust od 50%. Bivši vukovarski gradonačelnik Željko Sabo danas je na Osječkom županijskom sudu odbacio optužbe USKOK-a o podmićivanju HDZ-ovih gradskih vijećnika Marije Budimir i Radivoja Đurića.
Zamjenica ravnatelja USKOK-a Zorka Fumić u završnom je govoru pak naglasila kako svi provedeni dokazi nedvojbeno upućuju da je Sabo počinio dva kaznena djela podmićivanja zastupnika. Sudsko vijeće odlučilo je da će nepravomoćna presuda biti izrečena 2. rujna. A 5. rujna jedna druga SDP-ova dužnosnica trebala bi biti puštena iz istražnog zatvora. Doduše, riječ je o sada bivšoj dužnosnici, Marini Lovrić-Mercel, budući da je ona s današnjim danom podnijela neopozivu ostavku na mjesto Sisačko-moslavačke županice. Učinila je to kako bi se nakon što budu ispitani svi svjedoci u istrazi mogla od optužbi za milijunske malverzacije braniti sa slobode. Iako je Ustavni sud ranije dao smjernice koje su išle u smjeru da se na Lovrić-Mercel primjeni mjera zabrane obavljanja djelatnosti, Županijski sud je zauzeo suprotan stav smatrajući da je zbog postojanja opasnosti od utjecaja na svjedoke ta odluka neprovediva. Istraga protiv Lovrić-Mercel otvorena je zbog sumnje da je županiju oštetila za više od 10,5 milijuna kuna, a u međuvremenu istraga je nekoliko puta proširivana. Lovrić-Mercel, koja je prije mjesec izbačena iz SDP-a, odbacuje sve optužbe. Ostavku Sisačko-moslavačke županice prokomentirao je potpredsjednik Hrvatskog sabora Tomislav Čuljak. Pa to se trebalo dogoditi davno prije. Ta ostavka je bila očekivana. Bilo je za očekivati da će i njezina stranka zahtijevati od nje ostavku, ali nažalost evo tek pokretanjem ove istrage, pritvaranjem i evo mogućnošću da ona iziđe iz pritvora, gospođa Mercel je dala ostavku. Mislim da je to zakašnjela reakcija, ali naravno na političkim strankama je da rade onako kako oni misle da treba, a isto tako i svaki pojedinac protiv kojeg se povede postupak ima mogućnost sam odlučiti o svojoj odgovornosti. Nakon brojnih zabavnih, kulturnih i sportskih događanja proteklih dana koji su prethodili središnjoj proslavi Dana grada Županje i blagdana mučeništva Svetog Ivana Krstitelja, danas su položeni vijenci za sve poginule branitelje, nakon čega je održana svečana sjednica. Tom prigodom iz grada su posjetili na sve projekte koji su u gradu napravljeni i na kojima će se tek raditi. Prvi čovjek Županje svjestan je zajedno sa svojim građanima da trenutno najveći problem predstavlja nezaposlenost, te se nada da će upravo pomoću projekata u tijeku i onih u planu biti pomaka i na tome području. Županja danas slavi svoj dan. Niti danas nisu zaboravljeni Županjci koji su svoj život dali u obrani domovine. Njima u spomen zapaljene su svijeće i položeni vijenci. Dan grada je prigoda kada se treba prisjetiti onih koji su najzaslužniji za stvaranje Republike Hrvatske, ali koji su najzaslužniji da je Županja u Domovinskom ratu obranjena. Današnji dan prigoda je za istaknuti i najvažnija događanja, aktivnosti, projekte, ali i problematiku u Županji u posljednjih godinu dana. O tome se govorilo i na središnjem obilježavanju Dana grada, svečanoj sjednici kojoj su uz Županjce nazočili i brojni gosti. Grad Županja već godinama s ovim vodstvom dobro radi i ostvaruje dobre rezultate. Evo, nažalost, sad je situacija vrlo loša gospodarska u cijeloj Hrvatskoj, ovdje kod nas pogotovo, i ja čestitam gradu što je u ovim teškim uvjetima stvara određenu mogućnosti za razvoj grada Županje. Na sjednici je rezimirano do sada učinjeno. Brojni su vrijedni projekti u pitanju, među njima svakako vrijedni za napomenuti završetak druge faze šetnice u vrijednosti 3 milijuna i 900 tisuća kuna, od čega su 2 milijuna financirale Hrvatske vode. Lagano nije, financijska situacija je teška, istaknuo je prvi čovjek grada na Savi, no radi se. Mi imamo dobru suradnju sa konkretno Hrvatskim vodama koji su najviše napravili postao u Županji. Taj se posao napravio iz godine u godinu. Od investicija koje smo tijekom završili, moram napomenuti evo izgradnja naše šetnice koja je pomogla obnovi Županje od nadolazeće vode od rijeke Save. I recimo završili smo jedan mali trg Golemace Hrvatske uz pripomoć Ministarstva regionalnog razvoja. Ove godine smo realizirali neki projekat oko 26 milijuna kuna za proračun, od 26 milijuna, znači jedan fašon proračun mi smo još realizirali. U planu su i rekonstrukcija prometnica i nogostupa te izgradnja reciklažnog dvorišta. Puno je toga pripremljeno, najavio je Miličević. Tu su i planovi za sljedeću godinu u kojoj je predviđen jedan od najvećih županskih projekata. Najvećim dijelom su financirani iz Europske unije i vrijedan 10 milijuna eura.
U samoj infrastrukturi u Županji, ono što ćemo mi raditi, planiramo nekih 17 milijuna kuna, s tim da jedan veliki projekt je pred nama, to je izgradnja pročistača u Županji, odnosno kanalizacije u općini Štitar. Vrijednost investicija je preko 10 milijuna eura plus PDV, znači da jedan velika količina sredstava bit će uložena u ove prostore. A na ovim prostorima najveće zamjerke odnose se baš kao i u drugim slavonskim i hrvatskim gradovima na veliku nezaposlenost i krizu kojoj se ne nazire kraj. Mislim da na tom polju nismo baš previše napravili i ja jednostavno moram svoje županice moliti da jednostavno nam daju mogućnost da nešto napravimo. Mora biti strpljiv, znam da je teško, ali mislim da će na tom polju biti pomaka. A sve ovo što radimo u pitanju infrastrukture, to su pretpostavke za dovođenje nekih budućih investitora. Ja mislim da će to biti uskoro. A to će biti pretpostavka da Županja kao grad ima jednu lijepu budućnost, kaže Miličević, za koju se trude i brojne udruge i pojedinci, na koje se podsjetilo i na svečanoj sjednici. U Županji je registrirano više od 90 udruga, njih više od 65 aktivno djeluje u gradu. Svi zajedno nastoje Županju iz godine u godinu proljepšati i poboljšati. Ne zaboravimo da je upravo Županja grad ponajboljeg amaterskog kazališta, zahvaljujući isto tako odličnim amaterskim kazališnim glumcima. Grad je to brojnih manifestacija koje privlače goste iz cijele Hrvatske u ovaj kraj, zaključio je za Dan grada prvi čovjek grada Županje. Veliki dio svečane sjednice bio je posvećen onim najzaslužnijima i neumornima koji su u nedavnim poplavama branili i obranili Županju, radeći danonoćno na nasipima. Mnogi od njih pomagali su na razne načine i poslije, a upravo svima njima na svečanoj sjednici dodijeljene su i Zlatni grb grada Županje i zahvalnice za učinjeno. Priznanja za trud i rad dodijeljeni su i zaslužnima iz drugih djelokruga. Povodom dodjele priznanja danas je održan i taktičko-tehnički zbor oružanih snaga Republike Hrvatske. Županci su imali prigode vidjeti pješačko naoružanje i opremu pripadnika gardijske oklopno-mehanizirane brigade Hrvatske kopnene vojske, kao i tenk M84 borbeno vozilo pišaštva i amfibiju, koji su danas bili izloženi podnošetnice na Savi. Posebno zanimljivo bilo je djeci razgledati razno oružje kojim rukuju hrvatski vojnici. A upravo su oni uz mještane bili ti koji su na ovakvim izvlačili i evakuirali ljude iz Gunje i drugih poplavljenih mjesta, te pomagali gdje je god trebalo. Stoga su upravo Oružane snage Republike Hrvatske ovogodišnji dobitnici Zlatnog grba za izuzetan doprinos u obrani grada. U njihovo ime nagradu je preuzeo general zbora Drago Lovrić, čija je već prva rečenica izazvala veliki pljesak. Meni je to i posebna izuzetna čast i zadovoljstvo primiti u ime pripadnika Oružanih snaga Republike Hrvatske Zlatni grb grada Županje, iz toga razloga što sam i ja dijete ovoga kraja i šokačkih običaja. Kako je general zbora poslije istaknuo, pripadnici Oružanih snaga Republike Hrvatske ponosni su što se nalaze među nagrađenima i što su pokazali da mogu odgovoriti svim izazovima, iako je ta nagrada iznikla iz tužnih okolnosti, no u nevolji se poznaju prijatelji, rekao je Lovrić. Mi smo pokazali ovdje u Županji da su Oružane snage spremne pomoći hrvatskom narodu, da su spremne dijeliti sudbinu hrvatskog naroda i također pokazali smo veliku empatiju sa ovim narodom u poplavi, ali i nakon poplave. U Županjskoj Posavini ukupno je bilo angažirano više od 2000 pripadnika Hrvatske vojske, podsjetio je Lovrić. Zbog pomoći tijekom i nakon poplava u Županjskoj Posavini i obrani grada Županje, zahvalnice su primili i županska mladež i učenici srednjih škola, koji su umjesto maturanskog slavlja neumorno radili na izgradnji nasipa. Zatim Zoran Lucić i Josip Božić, tvrtka Vargon, Krodux Derivati 2, općina Kotor te općina Viljamovice iz Poljske, kao i Hrvatska gospodarska komora. Hrvatska je pokazala u teškim trenucima da može imati ono zajedništvo što nas je krasilo i tijekom Domovinskog rata, pa tako je evo nažalost i u nevolji koja je zadesila Županju i Cvelferiju za vrijeme ovih poplava. Hvala gradskom vijeću. Mi mislim da smo učinili samo ono što se i očekivalo, kažem, od svake institucije. Priznanja za rad dodijeljena su i djelatnicima na području kulture. Nagradu Zlatni grb grada Županje dodijeljen je i gradskoj glazbi Županja za više od stoljeća uspješnog rada i promidžbe grada Županje, a za postignute rezultate u hrvatskom amaterskom glumištu zahvalnicu je primila Snježana Puljić. Mislim da smo mi to zaslužili. Ako ne zbog čeg drugo, ono bar zbog onih 46 nastupa na Šokačkom sjelu, na karnevalskim
lukama gdje je glazba uvijek bila prisutna. Obično jako rijetko ostajem bez teksta, ali ove godine sam ostala dva puta. Prvi puta kada sam proglašena za najbolju glumicu ili za najbolju žensku ulogu, a evo danas drugi puta, jer u svome gradu dobiti priznanje to je izuzetno i velika čast. Podstreh je ovo svim drugima da se trude i rade jer će njihov rad biti prepoznat, istaknuo je gradonačelnik Miličević, izrazivši još jednom pohvale svima koji su sudjelovali u obrani grada, ali nadu da će sljedeća priznanja biti dodijeljena zahvaljujući trudu na nekim ljepšim aktivnostima. Iako i ovaj put županjci su pokazali da su za svoj grad u stanju učiniti nemoguće, rečeno je na svečanoj sjednici. Ono što se činilo nemogućim u Vukovaru minulih mjeseci ove godine, eto danas se ipak ostvarilo. Nakon više od 8 sati zasjedanja novoizabrani gradski vijećnici usvojili su proračun. Za su bili vijećnici HDZ-a, HSP-a dr. Ante Starčević i HDSSB-a, a ostali su bili suzdržani. Bila je to najzanimljivija od čak 20 točaka dnevnog reda današnje sjednice Vukovarskog gradskog vijeća. Podsjećamo, 3 prethodna pokušaja izglasavanja proračuna završila su neuspjehom, što je i dovelo do izvanrednih lokalnih izbora, a u konačnici i do promjene u gradskom vijeću, ali i gradonačelničkom naslonjaču. Prijedlog ovogodišnjeg proračuna napokon je prošao. Podržalo ga je novo Vukovarsko gradsko vijeće koje je danas održalo premijernu sjednicu nakon konstituiranja 13. kolovoza. Vukovarski proračun inače za aktualnu kalendarsku godinu težak je 166 milijuna kuna. Da se po mnogim stavkama vidi otprilike smjer kojim ćemo ići. Nažalost, ovaj proračun, evo, sami ste svjedoci, za zadnji kvartal, praktično 8. mjesec je pri kraju. I u toj mjeri smo zadani, jel? Ta sredstva su već otišla za prethodna dva kvartala u udrugama i svima koja su trebala u određenim iznosima i vi sad nemate manevarski prostor tu raditi nekakve korekcije kakve bi imali da su okolnosti bile normalne. Izglasavanje proračuna bila je samo jedna, istina najvažnija od čak 20 točaka dnevnog reda maratonske sjednice koje je prethodio zanimljiv i sadržajan aktualni sat, na kojem se između ostalog moglo čuti kako kolona sjećanja ove godine neće ići preko pješačkog mosta u središtu grada, i to iz sigurnosnih razloga zbog njegove narušene statike. Ne želim preuzeti odgovornost za možebitnu havariju koja bi se dogodila 18. kad se u jednom trenutku na tom mostu nađe 200, 300, 400 ljudi. Stoga bolje spriječiti nego liječiti, bar da je spriječena ekonomska havarija koju je donio promašaj s tvornicom bioetanola od koje neće biti ništa. Američki investitor naime definitivno se povlači iste priče koje je preselio k našim sjevernim susjedima Mađarima. Nama ostaje spoznaja o sporoj birokraciji, posljedično i o gubitku projekta vrijednog 200-tinjak milijuna eura. Po meni bi trebalo utvrditi konačno ko je odgovoran. Jel, govorim uvijek, u medijima se javljaju problemi kad neko nešto pronevjeri, kad zataji, kad dođe do stjecanja protupravne imovinske koristi, ali recimo nitko ne odgovara za ovakve slučajeve gdje ste vi praktično oštetili državu i lokalnu zajednicu za investiciju tešku 200 milijuna eura. Veliki novci. Ipak u gradskoj blagajni naći će se sredstva za besplatne udžbenike namijenjene vukovarskim pučkoškolcima. U tom smislu sve ide prema planu, proces javne nabave je pri završetku. Sutra očekujemo potpisivanje ugovora, rok isporuke udžbenika je 6. mada je već dobavljač i dio udžbenika isporučio. Moglo se još čuti i to kako će vozni park gradske uprave, koje je po brojnosti otprilike na razini Splitske, uskoro s dosadašnjih 13 vozila biti smanjen na optimalnih 5, najviše 6, zatim da je gospodarska zona Vukovaru u predstečajnoj nagodbi i u seriji sudskih postupaka, te da u Vukovaru slijede još 2 aviotretiranja komaraca. A vjerujemo kod vas slijedi još jedna ugodna večer uz program Vinkovačke televizije. Toliko u Dnevniku. Hvala na pozornosti. Poštovanje.